Ericsson Nikola Tesla je sastavni dio globalne korporacije Ericsson koja predvodi i podržava suvremene načine komuniciranja. U korporativnoj organizaciji Ericsson Nikola Tesla djeluje unutar Ericssonove tržišne jedinice Srednja Europa, kojoj pripadaju i Austrija, Češka, Slovačka, Mađarska, Poljska, Slovenija te Bosna i Hercegovina. Osnovna djelatnost kompanije je isporuka suvremenih informacijsko-komunikacijskih proizvoda, rješenja, softvera i usluga. Kompanija broji preko 1650 mahom visoko obrazovanih zaposlenika u Zagrebu i Splitu. Najveći pojedinačni vlasnik je Ericsson s 49,07% dionica. Dionice u vlasništvu društva čine 1,18%, a ostali dioničari u ukupnom vlasništvu sudjeluju s 49,75%. Kompanija oko 70% svojih prihoda ostvaruje na inozemnim tržištima i najveći je izvoznik znanja u zemlji. Već dugi niz godina ostvarujemo uspješnu znanstveno-istraživačku, razvojnu i obrazovnu suradnju s Fakultetom elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu i Fakultetom elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje Sveučilišta u Splitu. Promjenjivi tržišni uvjeti, dinamična tržišna situacija obilježena pojačanom konkurencijom i brzim razvojem novih tehnologija, te svjetska recesija i njene globalne posljedice dodatni su izazov suvremenom poslovnom planiranju. Uspješna realizacija kompanijske strategije i ciljeva temelji se na analizi trendova vezanih uz buduća kretanja u ICT industriji, načelima modernog leadershipa, razmjeni znanja, razvoju kompetencija, učinkovitom timskom radu, novim tehnologijama i modelima poslovanja, te proaktivnom i inovativnom pristupu u svim našim aktivnostima. O prepoznatljivosti kvalitete, koju kompanija osigurava svim zainteresiranim stranama, govore brojne nagrade i priznanja dobivena u zemlji i inozemstvu. I u razdoblju koje dolazi, kompanija će strateškim poslovnim potezima uz sinergijsko djelovanje svih svojih snaga nastojati održati dugoročnu stabilnost i tržišne pozicije kao potencijal za budućnost.